razloga za zabrinutost? Pa imamo apsolutno ne samo razloga za zabrinutost, nego i za pozivanje na odgovornost i ministra gospodarstva i premijera, koji i dalje dozvoljavaju da se na ovakav način zanemaruju i zapravo uništavaju dugoročno infrastrukturni resursi Republike Hrvatske u području fosilnih goriva. Dakle, konkretno, vi ste vjerojatno vidjeli da je i gospodin Peroš, naftni konzultant, jasno predočio brojke koje govore o tome koja će biti ukupna šteta od zatvaranja riječke rafinerije na 5 mjeseci. Prva stvar koju tu treba reći, ovo nije prvo zatvaranje riječke rafinerije radi remonta, dakle ovo je treće po redu. Jel? Ponovno se zatvara na period od 5 mjeseci, jel? Što će rezultirati gubicima u najkonzervativnijoj procjeni od nekih 390 miliona dolara za tih 5 mjeseci, a prema trenutnim rafinerijskim maržama koje postoje na tržištu govori se i o pola milijarde dolara gubitaka samo u tih 5 mjeseci koliko rafinerija neće raditi. Ponavljam da to nije samo gubitak INA, to je i gubitak državnog proračuna s obzirom na to da će i državni proračun zbog toga manje uprihoditi, ako ništa drugo na kraju na porezu na dobit koji će INA plaćati. Dakle, kontinuirano se INA i njezini kapaciteti slabe da bi se zapravo na uštrb toga jačali i koristili oni kapaciteti koje MOL ima u Mađarskoj i Slovačkoj.